prijateljstvo. Iva Novosel. Melita je hodala gradom, nosa uvijek skrivena u knjizi. Kad bi podigla pogled, i dalje bi bila skrivena, iza velikih šarenih naočala. Ponekad zelenih, ponekad ljubičastih ili žutih, često plavih u obliku zvijezda. Te su je bile najdraže. Pero je hodao gradom, uvijek sa slušalicama u ušima, ponekad malim, često onim velikima koje prekrivaju uši. Te su mu bile najdraže. Melita nije voljela gledati ništa osim riječi i rečenica. Pero nije volio slušati ništa osim glazbe i stihova. Grad oko njih bio je velik i siv, zgrade oronule, liftovi stari i zeznuti, stanovi hladni. Zelene, ponekad ljubičaste ili žute, često plave naočale u obliku zvijezda, ali najviše riječi i rečenice štitile su Melitu od strahova, od ljudi, od grubosti, od svijeta, jer svijet je bio ljepši u knjigama. Ljudi su bili bolji u pričama, roditelji su se manje svađali u bajkama, djeca su bila manje okrutna među koricama. Glazba je štitila Peru od tuge, od pitanja, od svijeta, jer svijet je bio ljepši u glazbi. Ljudi su plesali, nisu se tukli, roditelji su manje vikali ili ih je on manje čuo. Djeca su bila sretnija u pjesmama. Melita i Pero živjeli su svaki u svom svijetu, u svom nedodirljivom svemiru, dok ih svemir nije smjestio u isto doba u jedan park na jednu klupicu. Melita je čula zvuk koji je dolazio iz Perinih slušalica. Pero je bacio pogled na knjigu koju je Melita čitala i na njezine plave naočale u obliku zvijezda. Melita je samo malo izvukla nos iz knjige. Pero je malo bolje pogledao u njezine naočale, pa se osmijehnuo. Melita je izvukla nos još malo iz knjige, pa su joj se od tog osmijeha oči pretvorile u zvijezde, veće od njezinih plavih naočala. Ubrzo je Melita sjedila na klupici sa slušalicama na ušima i slušala zvukove koji su dolazili iz male čarobne kutijice prepune pjesama u kojima su ljudi bili drukčiji, hrabri, vedri. Ubrzo je Pero imao nos u knjizi prepunoj priča u kojima su ljudi bili nježni, pažljivi, nasmijani, sretni. Melita i Pero zavirili su neki drugi svemir, drukčiji od njihova, a opet dobar. Ljutnje i strahovi, glasne riječi i nesigurnosti, razočaranja i tuge, sve je to nestalo u nekom novom svemiru. Glazba se pretvorila u riječi, riječi su se pretvorile u melodije, rečenice su se pretvorile u smijeh, glazba se pretvorila u korake. Jedna mala klupica postala je važno mjesto u svemiru u kojem su se miješale riječi, rečenice, stihovi i melodije. I sve je bilo lagano, i sve je bilo novo, i sve je bilo ugodno i lijepo, i sve je bilo drukčije, i sve je bilo sigurno. Melita je skinula naočale jer su joj oči postale zvijezde. Riječi nije samo gledala, često ih je slušala. Pero je sam stvarao glazbu jer su se riječi u njegovoj glavi pretvarale u stihove, a rečenice u melodije. I svijet je bio lijepo mjesto, puno riječi i nota. Svemirsku klupicu nazvali su prijateljstvo, najbolje na svijetu. Prijateljstvo je svijet u kojem se osjeća prihvaćanje, u kojem si siguran. Prijateljstvo je najljepša vrsta ljubavi. Čiča miča, gotova je priča. Za vas priču pročitala knjižničarka Tatjana Petrec. Mi se priča Svemirsko prijateljstvo svidjela, a sada za vas imam jedan mali zadatak. Vjerujem da vi svi imate svog najboljeg prijatelja ili prijateljicu, pa predlažem da danas napravimo jedan bedž koji možete pokloniti svom najboljem prijatelju ili najboljoj prijateljici.
Evo, beč kad je gotov izgleda otprilike ovako. Nije to ništa komplicirano, budemo radili zajedno korak po korak. Što nam je sve potrebno? Dakle, papiri u raznim bojama, vi sami možete sebi izabrati boju koju želite. Trebat će vam ljepilo. Ja ću danas koristiti vruće ljepilo zato što ipak malo brže zalijepim sve ove elemente, jer sa ovim običnim ljepilom malo morate držati i čekati da se ono primi za papir, da se može bolje zalijepiti. Trebat će vam isto tako par krugova različitih boja, najbolje da si ih napravite sa šestarom. Ono što je važno da pazite da vam krug bude manji od ovog prvog regljastog kruga. Što ćemo još trebati? Trebate jednu zihericu, tako da taj vaš koji ćete zalijepiti iza, da vaš najbolji prijatelj može to lijepo ovako sebi i staviti ovdje taj beč i imati tu ponosnu titulu najboljeg prijatelja. I to je to, dakle škare, i mislim da smo spremni. Idemo redom, evo izabrat ćemo jednu boju, ja ću uzeti ovu. Što prvo morate napraviti, morate ovaj A4 papir na pola, ovako pravokutno ga presavinuti i onda ga po ovoj crti lagano prerežemo. I treba će nam oba dva dijela papira. Da bi dobili ovakav oblik, moramo raditi harmoniku. Dakle, presavinete komadić papira ovako, pazite da bude ravno, pa ga preokrenete i opet presavinute, pa ponovo, još jedanput. Dakle, svaki put bitno je da okrećete papir. Evo ga, to je to. Za sad ja neću ova oba dva papira dalje vijeti, nadam se da ste shvatili. Dakle, kad to napravite, dobit ćete ovakav jedan oblik harmonike. Što sada? Imate tako dva komadića papira i morate ih još prepoloviti na pola. Tako. I sad morate ih spojiti da dobijemo krug. Evo ga, ja sam rekla da ću ja sa vrućim ljepilom da mi bude brže. Ako imate doma ljepila i nekog da vam pomogne da s tim rukujete, još bolje, brže ćete to sve napraviti. Dakle, moramo spojiti sve ove strane. Se drži, pa ovu. I još ovdje, zadnju. Morate biti oprezni, evo malo sam se malo spekla s vrućim ljepilom jer naravno ono peče. I možete onda tu malo još sredina da vam se da vam se baš ne razdvaja. Evo ga. Dakle, ovaj prvi dio smo dobili. Što dalje? Uzmete dakle jedan krug, ja ću evo na primjer žuti i sad na taj krug napišete najboljem prijatelju ili možete čak napisati ime svog prijatelja. Evo na primjer napišemo Ana. Ili možete neku drugu poruku, možda nekakav tekst, pjesmicu, što god želite. Opet dakle namažemo taj krug i prilijepimo ga ovdje. I evo ga, skoro pa smo gotovi. Što dalje? Još moramo dobiti ovu tu dolje lentu. Kako ćemo to napraviti? Vrlo, vrlo jednostavno. Uzmemo komad papira u drugoj boji, malo ovako presavinemo šire da bude, odrežemo. Pa onda presavinete taj papir još jedanput da vam budu iste širine te lentice. I onda možete odmah ovako u trokut izrezati ovdje komadić, evo ga. I zatim još jedanput prerežete ovo.
čini mi se da je malo predugačka, pa ću je malo skratiti, tu odrežem višak, evo ga. Zalijepim ta dva komada, spojite ih ovako, isto ne ravno, naravno, nego evo tako da bude. Taj dio prilijepite sada iza na stražnju stranu ovog bedža, evo ga tu negdje u sredinu. I na kraju, naravno još to nećete moći s običnim ljepilom, za to vam baš treba vruće, zalijepite zihericu kako bi taj naš bedž mogli i pričvrstiti. Znači kako bi netko ponosno mogao nositi titulu najboljeg prijatelja. To isto malo treba pričekati da se stvrdne, evo ga. To je otprilike to. Evo ga, ako imate više najboljih prijatelja, možete napraviti više ovakvih bedževa. Nadam se da vam se je ova aktivnost svidjela i slušajte nas i gledajte nas u idućoj Čituljkovoj virtualnoj čitaonici. Pozdrav s dječjeg odjela!